nekoj taj pozdrav svim vama, dječki. Hvala. Vi ste mi jako poznati, ti da li svi su? S koje ste te misli? Eto, ti ste mi poznati. Ja sam Arijana Lekić Fridrih, došla sam zajedno s udrugom Domino. S obzirom na to da pratimo ovaj trend molitve na otvorenom, koja zapravo nema veze s institucijom crkve, već se radi o jednoj skupini izoliranih pojedinaca muškaraca koji se samo deklariraju kao vjernici, a propagiraju i neke vijesti koje zapravo i nemaju veze sa pravom religijom. Nismo ovdje da uvrijedimo ničije vjerske osjećaje, ovdje smo zato da kažemo što mislimo o ciljevima ove konkretne molitve. A cilj ove konkretne molitve je staviti žene na drugo mjesto, ne na drugo mjesto, nego ih zapravo dovesti do pozicije da ne odlučuju ni o čemu, pa čak ni o vlastitom tijelu. Smatramo to nedopustivim i zapravo se brinemo što se takva vrsta novo nađenog govora mržnje, kako do sad još nismo imali priliku vidjeti u javnosti, zakamufliranog u jedan vjerski događaj i u nekakvu vrstu molitve, organizira redovito svake prve subote na glavnom gradskom trgu. Ne mislimo da su to poruke koje se trebaju širiti i pogotovo pritom mislimo na mlade i maloljetnike.